Turistička organizacija Nikšić i Visit Danilovgrad organizovali su cjelodnevnu manifestaciju pod nazivom Naša rijeka Zeta. Za ljubitelje sportova na vodi pripremljen je bogat sadržaj, a program su upotpunili kulturno-umjetničko društvo Zahumi iz Nikšića i folklorni ansambal Oro iz Danilovgrada. Gosti manifestacije su Zoran Kalezić i Dejan Škuletić, a za sve posjetioce organizovana je degustacija riblje čorbe. Počeli smo je tako što smo otvorili program sa ekoškolom za djecu u suradnji sa NVO Green Home. Na kraju nastavljamo program sa kulturno-umjetničkim sadržajem, sa Jovanom Ćupić i ansamblima. Organizovat će se trka gumama, trka kajacima, skokovi sa mosta i tome slično. Prepoznajući potencijal i značaj koje ovo mjesto pruža, turistička organizacija podržala je manifestaciju u nadi da su ovo samo prvi koraci u cilju značajne turističke valorizacije rijeke Zete. Kao i mnogo puta do sada prepoznali značaj ove manifestacije, značaj rijeke Zete za ove dvije teritorije, pogotovo Nikšićke i Danilovgradske opštine, i značaj ovog lokaliteta na kojem se odvija manifestacija u neke buduće promotivne svrhe, jer oduvijek je ovo bilo mjesto gdje su Nikšićani rado dolazili na izlet, na roštilj, na kampovanje, tako da je ovo prilika da ovo mjesto približimo malo većim masama, kako bi i oni došli i posjetili ovo divno mjesto koje ima lijepu infrastrukturu, saobraćajno je dostupno, ima divan restoran tu na obali i ima mogućnost za bavljenje sportovima na vodi. Dolina rijeke Zete obilo je prirodnim i kulturno-istorijskim bogatstvom koje dosežu od nacionalnog do međunarodnog značaja, a osim valorizacije radit će se i na očuvanju i zaštiti ovog područja.